Dobro večer, dobrodošli u plenum. Da li je Bosna i Hercegovina u nerješivoj političkoj blokadi? Kako postići dogovor o bilo čemu kada su na udaru državne institucije? Nefunkcionalna država sa strancima u institucijama nasuprot nefunkcionalne države zbog separatističkih težnji vlasti Republike Srpske. Dok prijepor o visokim političkim temama dodatno slabi poziciju Bosne i Hercegovine, građani se pitaju kada će njihovi svakodnevni problemi doći na dnevni red. Da li je pravosuđe spremno za konkretne poteze nakon posljednje intervencije visokog predstavnika? Šta stoji iza posljednjih poteza Milorada Dodika? Kako integrirati državu Bosnu i Hercegovinu, nastaviti demokratske procese i spasiti slovo i duh Dejtonskog mirovnog sporazuma? Naši večerašnji sagovornici, akademik Suad Kurtćehajić, profesor na Fakultetu političkih nauka Univerziteta u Sarajevu. Profesore, dobro večer i dobrodošli. Dobro večer i vama i pozdrav i vašim gledalcima i gostima. Tu je i gospodin Nebojša Vukanović, zastupnik u Narodnoj skupštini Republike Srpske i predsjednik Pokreta za pravdu i red. Dobro večer i vama, hvala što ste došli. Hvala vam na pozivu i pozdrav svih gledalcima. Putem naše link kamere iz Banja Luke uključujemo Miodraga Živanovića, profesora filozofije i društvene teorije u penziji. Profesor Živanović je kazao da ne voli ove titule i da ne želi da bude tako potpisan, jer svi naravno znaju ko je on. Ali evo, morali smo na neki način uvesti ipak i vas, profesore. Dobro večer, hvala što govorite za gledatelje Federalne televizije. Dobro večer i vama, posebno našim gledalcima i naravno gostima u studiju. Poštovani gledatelji, Federalna televizija se uvijek trudi obezbijediti jednak tretman svim akterima tema koje obrađujemo i omogućiti svima da kažu svoje mišljenje i iznesu svoje argumente. Od političara preko savjetnika do pripadnika akademske zajednice. Trebate znati da su rijetki gosti iz Republike Srpske koji su pristali učestvovati u večerašnjoj emisiji. Zato se još jednom zahvaljujemo našim večerašnjim gostima koji su izdvojili svoje vrijeme, znanje i trud da učestvuju u civiliziranom, iskrenom i dobronamjernom dijalogu. Uvod u našu večerašnju temu, kao i do sada, pripremila kolegica Azra Pašić. Visoki predstavnik poseže za bonskim ovlastima i reagira na ustavnu krizu i državni udar iz Republike Srpske. Schmidt je suspendirao antidejtonske i antiustavne zakone entitetske skupštine kojima su propisali da neće objavljivati niti primjenjivati njegove niti odluke Ustavnog suda. Nije sankcionirao pojedince, ali je osigurao pravni osnov da tužitelji i sudije u buduće procesuiraju krivično djelo. Budite uvjereni da neću stati, štititi teritorijalni integritet BiH i prava svih njenih građana. Milorad Dodik sačekao je sa reakcijom jedan dan, a onda poručio: RS nastavlja dalje sa novim zakonima i radikalnim rješenjima kojima će zabraniti rad institucijama koje trebaju osigurati vladavinu prava i procesuiranje visoke korupcije. Mislim da će Republika Srpska u najskorije vrijeme donijeti zakon o zabrani djelovanja SIPE, Ustavnog suda i tužilaštva na prostoru Republike Srpske. Potpisati će, kaže, i ukaz kojim proglašava zakone koje je suspendirao visoki predstavnik, a najavljuje i referendum o statusu Republike Srpske. Mi ne krijemo da se ne osjećamo dobro u Bosni i Hercegovini. Ne krijemo da se ne osjećamo dobro u koloniji. Ne krijemo da želimo slobodu. Ako je ta sloboda ne može da se ostvari u okviru Bosne i Hercegovine, ostvarit će se mimo nje. Zašto je to toliki problem? Zašto je to toliki problem ako je tako logično? Dajte nam slobodu. Tako Dodik ponavlja po ko zna koji put i visokom predstavniku i State Departmentu koji ga smatraju faktorom nestabilnosti da neće trpjeti protektorat. Da li je reakcija OHR-a bila blaga? Jer je, kako tvrdi struka, previše prostora za diskreciju ostavljeno tužiteljima. OHR kao reprezent politike Zapada očigledno još ne prepoznaje potencijal opasnosti politike Milorada Dodika, a možda su i bolje od nas obavješteni o stvarnim dometima njegove političke moći. Uz OHR u Republici Srpskoj nepoželjan je i Ustavni sud Bosne i Hercegovine. Blokirali su rad ove institucije jer, kako kažu, ne drži do onog što je napisano u Ustavu i interpretacijama ga suštinski mijenja. Isključili su sudiju iz RS-a iz rada suda, činili sve da se ne imenuje nedostajući sudija, tražili povlačenje sudije Zlatka Kneževića prije isteka mandata. Čine sve da se sa stranim sudijama ponovi isti scenarij kao sa stranim tužiteljima. Ustavni sud BiH je za očuvanje i razvoj državnosti BiH najvažnija institucija i jedina institucija nad kojom Milorad Dodik nema političku kontrolu. To je razlog napada na Ustavni sud BiH. Velika greška je učinjena povlačenjem stranih tužitelja iz tužilaštva Bosne i Hercegovine prije jedne decenije. Ni pod kojim uslovima se ne smije pristati da se povuku sudije koje imenuje predsjednik Evropskog suda za ljudska prava. Reforma ovog suda je uvjet za ulazak u Evropsku uniju, ali kad se za to steknu uvjeti, a političari su oduvijek bili zainteresirani za preuzimanje kontrole nad ovim sudom. Ne možete se boriti i protiv uzurpacije Ustava od Ustavnog suda tako što ćete srušiti ustavni poredak zemlje i razvaliti državu. Država ne može funkcionisati bez Ustavnog suda i to je pokušaj državnog udara. Profesor Savanović smatra da Ustavni sud nije prekoračio ovlasti, ali i da nije amnestiran od odgovornosti. Tvrdi da je generator krize i najveći kršitelj duha Dejtona. Kada mijenja poslovnik ili donosi odluke po modelu 3+2, strane plus bošnjačke sudije, Ustavni sud krši konsenzualni duh Dejtona, premda formalno poštuje njegovo slovo. U čitavom nizu odluka on je na drastičan način kršio principe pravde i duh Dejtona. Ponaša se kao bahati tiranin koji ne osjeti potrebu da korektno obrazloži i utemelji odluke, već hoće da vlada na osnovu svog ekskluzivnog položaja, što je klasična definicija diktature. Vlast u Republici Srpskoj želi odlučivanje na osnovu entitetske i etničke potrebne većine. Opšte je poznato da su OHR i Ustavni sud Bosne i Hercegovine jedine institucije gdje ne postoji mogućnost entitetske zaštite. Pored načina i sistema odlučivanja, trn u oku političarima u Republici Srpskoj je i državna imovina. Entitet stavljaju ispred države, državi ne priznaju da je titular. Nikada nećete dobiti imovinu Republike Srpske. Bosna i Hercegovina nikada neće dobiti imovinu. I tu smo saglasni. To nema opozicije u Republike Srpske. To su svi na istom. Smatramo da imamo pravo da se preventivno borimo protiv otimanja imovine. Sve što je od nadležnosti poslije Dejtona dodijeljeno Bosni i Hercegovini urađeno je uz dogovor sa Republikom Srpskom. Ali njihovi predstavnici već nekoliko godina rade na vraćanju izvornom Dejtonu. Išli su u avanturu jednostranog prijenosa nadležnosti. Dva člana predsjedništva Bosne i Hercegovine kontinuirano upozoravaju na destruktivnu politiku Milorada Dodika. Treći član kolektivnog šefa države, Željka Cvjanović, štiti interes Republike Srpske u ovoj instituciji. Nedavno je preglasana jer nije dala saglasnost za priznavanje ličnih karata sa Kosovom. Povukla je kočnicu u vidu veta, a nakon nje i Narodna skupština, vitalni nacionalni interes. Tako su stopirali primjenu važnog sporazuma iz Berlinskog procesa za povezivanje regije. Više od decenije svjedočimo političkom, pravnom i mentalnom nasilju provincijalne političke nekulture Milorada Dodika. Dodik je uspostavio autoritarni režim vlasti u kome su potpuno obesmišljene sve institucije zakonodavne, izvršne i sudske vlasti u tom entitetu. To isto radi sa državnim institucijama u kapacitetu vlasti koju ima. Milorad Dodik u praksi ne pokazuje proevropski kurs. Negira genocid i državnost, psuje genocid nad Bošnjacima koji inače svodi na vjersku grupu nazivajući ih muslimanima. Odlikuje Putina. Ne poštuje i ruga se državi u kojoj živi podnošenjem prijave protiv samog sebe, najbližih saradnika, narodnih poslanika, akademskih građana. Kako nastaviti demokratske procese i sačuvati legalitet državnih institucija? Njegova destruktivna etnonacionalistička politika negacije države Bosne i Hercegovine nije samo alat mobilizacije biračkog tijela. Vjerujem da određene nacionalističke i ekonomsko-interesne strukture iz njegovog okruženja u Srbiji i Republici Srpskoj zapravo kreiraju agendu njegove politike. Cilj te politike je očuvanje političke moći po svaku cijenu, kao i stvaranje pravnih uslova za disoluciju Bosne i Hercegovine u povoljnim geopolitičkim okolnostima. Disolucija ili saradnja i napredak. Odbrana suvereniteta države Bosne i Hercegovine, pravne sigurnosti, uz poštovanje slova i duha Dejtonskog mirovnog sporazuma svima je velika obaveza. Poštovani gledatelji, ponovo smo u studiju. Večeras razgovaramo o posljedicama i o odlukama, posljednjim potezima vlasti u Republici Srpskoj, kuda ide Bosna i Hercegovina, šta se sve može dešavati u nekom narednom periodu. Profesore Kurtćehajiću, da li se evo naša zemlja nalazi u jednoj nerješivoj političkoj krizi? Šta očekujete da će se dešavati u nekom narednom? Pa vidite, ova kriza je počela, ja bih rekao, sa Dodikove strane posebno, znači prvo je bio zakon o negiranju genocida, ali posebno kad se krenulo na državnu imovinu. Pazite, radi se o tome da je taj problem riješen 2004. godine. 2004. godine je potpisan i stupi na snagu taj sporazum o sukcesiji zemalja ex-Jugoslavije. Ono što je tada rečeno jeste da imovina ex-Jugoslavije koja se nalazi na prostoru pojedinih federalnih jedinica pripada njima. A onda možete i tu odredbu dovesti u vezu sa činjenicom da u članu 1 Ustava Bosne stoji da jedino Bosna i Hercegovina, odnosno stoji Republika, nastavlja svoj internacionalno-pravni, često i međunarodno-pravni kontinuitet, kao država sa promijenjenim nazivom Bosna i Hercegovina i sa modificiranom unutrašnjom strukturom. U pravnom smislu riječi, entiteti su nastali Dejtonski mirovni sporazum i njegovim potpisivanjem. I sad se tu pravi ta manipulacija te, ja bih rekao, pravne škole koja dolazi iz entiteta Republika Srpska i ja kažem sad će ova emisija poprimiti drugačiji tok jer ja sam zaista želio da suočim te argumente, da mi objasni... Profesor, imamo i insistiranje iz međunarodne zajednice da riješimo pitanje državne imovine kroz državni parlament. Pa da, ali sad ću vam reći moje mišljenje da mi ne smijemo dozvoliti. Znači, moramo zauzeti takav stav da sve ono što su dobile ostale države ex-Jugoslavije da mora dobiti Bosna u pogledu titulara. Ali što se tiče prava korištenja, to nije sporno da se da entitetu RS, kantonima, gradovima, općinama. Ne možemo mi svakako te resurse prenijeti, gdje ćemo ih prenijeti. Ali mora biti urađeno i govorim upravo u čemu je osnova. Osnova je što već sporazum o sukcesiji i potpisan i stupio na snagu i drugi je osnov što je jedino Bosna i Hercegovina ima kontinuitet. I još nešto ću vam reći. Znate gdje se manipulira? Recimo, Dodik manipulira članom 3 stav 3a. On kaže sve vladine i funkcije ovlaštenja koja nisu izričito data Bosni pripadaju entitetima. To se odnosi na funkcije i nadležnosti, ne odnosi se na imovinu. Smatrate da je problem državne imovine u stvari osnovni možda razlog ili uzrok za političku krizu u kojoj se treba? Pa to je jedan od okidača, ali da nije to bilo bi nešto drugo. Sa Dodikom je bilo uvijek problema iz ovog ili onog razloga. Ali pazite, ovdje se radi zaista o tome da taj Ustavni sud, da ga nema, bilo bi zaista velikih problema. I te strane sudije, one su i postavljene radi očuvanja Bosne i Hercegovine, ne radi njene razgradnje. I oni funkcionišu uvijek u pravcu Bosne i Hercegovine ako zato postoje pravnog osnova. Ako nema osnova neće dizati te sudije ruku u korist Bošnjaka, o tom nema govora. Ali pazite, ovo je suština. I sad pogledajte jednu stvar. Dodik zna da stanovništvo, efektivna vlast i teritorija čine državu. I on pokušava na svaki način da stvori pretpostavku državnosti. Znači, entitet Republika Srpska je entitet. Nigdje ne postoji termin država, niti postoji igdje u Ustavu termin suverenost. Obratite pažnju na njegov vokabular. Govori o entitetu RS kao državi, a o Bosni i Hercegovini kao državnoj zajednici. Nigdje nema termin državna zajednica kad je Bosna i Hercegovina u pitanju. I znači pokušava se nešto što stvarno pravno ne postoji da se izvuče. I još jedna stvar, pazite, zato kažem, zamislite vi, profesor Karan, on uči djecu na fakultetu da je Bosna država unija, da je ona stvorena od dvije države, da je Republika Srpska unijela svoju državnost. Pazite, Republika Srpska, to je bila faktička tvorevina koja nema nikakvo priznanje po međunarodnom pravu. 6. i 7. aprila vam je jasno priznata je Bosna bez ikakvih entiteta, a takva je primljena u Ujedinjene nacije. Ovdje se radi o faktičkoj tvorevini koja je dobila pravnu snagu, ali kao entitet. A to što su se potpisivali, ovo je jako važno znati, opći okvirni sporazum je potpisan samo od država, Savezne Republike Jugoslavije, Hrvatske i Bosne i Hercegovine, a unutrašnji aneksi, to je potpis pravnog lica unutrašnjeg. Grad Sarajevo je pravno lice i kanton je pravno lice. Da, već ovisno naravno o aneksima koji su. Ali se to tumači da je to praktično neka vrsta međunarodno pravnog učešća što nije. Gospodine Vukanoviću, šta vi očekujete? Kako će se, evo, možda zastupnici, predstavnici vlasti Republike Srpske koji rade u državnim institucijama ponašati u nekom narednom periodu? Nismo čuli do sada da ih se poziva na neki... Pa reću vam, kad je PDP predložio da se povuku iz zajedničkih institucija, rekao je Stevanović, ne, mi čekamo tamo kredit 300 miliona za koridor 5C, to bi bilo suicidno. Dakle, ja stvarno ne znam ko više nakon... Umoran je narod. Svi smo mi umorni od 20 godina jedne te iste priče. Negdje 52. 3. godine bilježe istorijski podaci. Bilo je nekoliko hiljada Nijemaca koji su odmarili u Dubrovniku. Dakle, Drugi svjetski rat je završen, bio je užasan, neponovljiv. 50 miliona ljudi je stradalo, ali su Nijemci koji su to sve započeli, kretali se po Evropi, završio je rat i krenuli su ljudi. Mi 28 godina nakon rata živimo ratne teme. I mislim da je rat na neki način nastavljen ne oružen, već i drugim sredstvima. To je posljedica zato što imamo te takozvane političke elite koje još uvijek iz rata do danas se protežu i oni opstaju. Najveći je gospodin Kurtćehajić, prije svega zna se u Dejtonu da je 49-51 odnos Republika Srpska federacija i tu je u principu u Ženevi onda potvrđeno Dejtonu sve riješeno. Međutim, nevjerojatno je da se danas gleda u strance. Nikad nijednu zemlju na svijetu stranci nisu redili, niti stranci ovdje imaju dobre namjere. To ću reći, zamislite sad, vidite ovaj haos u Evropi i meni je sve bilo jasno kad je njihov prvi čovjek rekao da je Evropska unija jedan lijep uređen vrt, a okolo je džungla u kojoj valjda žive divljaci. I oni nas smatruju divljacima. Vidimo sada kakvi su ti divljaci, šta se dešava na... širom Evrope, gori Francuska, gori Belgija. Zamislite da naš ambasador u Bosni i Hercegovini, ne znam ni ko je, nije ni bitno, izađe u javnost, gostuje negdje kod njih na televiziji i kaže očekuje od Makrona da je zabrinu krše ljudskih prava pucanjem, ubistvima i da očekuje dijalog između ovih ljudi. Šta bi bilo? Uzeli bi ga za uši i vratio bi se ovdje za 24 sata i rasklonio bi gremane. Dakle, zna se šta je uloga stranaca. Mi živimo u jednom provizorijumu u kome ne postoji nigdje na svijetu da stranci vode procese, da se u ambasadama sklapaju vlade, odlučuju izbori, donose odluke, a da oni nemaju nikakvu odgovornost. Ja ne mogu da vjerujem da bošnjačka politička elita 28 godina nakon Dejtona očekuje da ne idu ka nekom ozdravljenju, da ne nađe partnere kojima je iskreno stalo do funkcionisanja ove zemlje. To govorim punih usta. A ipak niste glasali u Narodnoj skupštini za... Dakle, ja sam, prvo moram reći da sam baš bio prije 2 dana u Konjicu i to je mjesto gdje se sukobljavali na početku, su bile tu 7000 Srba, se ostalo tamo 300. Počeo je rat, bile su užasne stvari, užasni zločini, logori u Čelebiću, postradali su ljudi na Bradini, kasnije je bio krvav sukob između Bošnjaka i Hrvata. I baš sam snimio taj dan kad su se sastali 1. jula 1992. stradala je porodica Golubović, ušli su specijalci i ubili su 2 djece i dječaka od 5-7 godina, Petar i Pavle, njihove roditelje. Da su ti koji su učestvovali na sastanku obišli stratište, mezari stradanja Bošnjaka, Hrvata, pa recimo tu porodicu Golubović, gdje je dječak strijeljan, preživio, prijavio se policiji, strijeljaju ga drugi put u toku noći. Ne bi vodili takav dijalog, ne bi vrijeđali pokoj duši svima, mrtve. Mene je sramota. Ja ne bih sjedio u kafani sa ljudima koji su primitivci i nevaspitani. Biram društvo. Ako neko slučajno svrati, ja se ustajem i idem. A ne da pravite državu i da pravite vlast. Ajde konkretno sad. Konkretno. Najveću odgovornost za ovu krizu snosi upravo političke elite u federaciji. Prvo SDA, a sada ova takozvana trojka, koja je napravila jedan monstruozan politički sistem u kome se Milorad Dodik, ne volim mu spominjati ime, ponaša kao dijete nestašno, devijantnog ponašanja. I on lomi sve stvari dok on ne dobije što mu treba. I oni su navikli, evo, hoćeš i bananu, hoćeš i... I oni što više on pravi probleme, tomu ni više ide u susret. Sa druge strane, nas koji smo potpuno izolovani, koji se trudimo da ova napaćena zemlja napokon profunkcioniše, da se vratimo životnim pitanjima, da se zakopaju ratne sjekere, da se ljudi vaspitavaju na praštanju i na miru, toleranciji, a ne na mržnji i osveti. Mi smo ostavljeni, izolovani od svih. Pogledajte šta su radili. Kad sam dolazio ovdje i upozoravao ih, pravite savjet ministara, ali nemojte mu dati 4. delegata. Bio sam ponižen. Čekao sam ovdje Nermina Nikšića, sat vremena na dogovorni sastanak, on otišao u Konjic, nije želio razgovara. Konaković se seta iz parlamenta, govorim, jeste li svjesni šta će biti kad mu date? Ste vidjeli kako je prošao SDA? Ste vidjeli šta je radio? On će 2 mjeseca se primiri i ponovno će biti sve isto. I nije Dodik kriv. Jer on ovo radi u kontinuitetu 18 godina. Krivi su stranci koji su vam omogućili da legalizuju pokradene izbore. Jer je gospodin iz Cika, predsjednik Arnautović, hoćeš u američku ambasadu, to bi joj dobio mig i onda rekao legalizujemo ovih 15.000 krađe, to možda ne utiče na konačan rezultat. Legalizujete kriminal. Izdali ste državu. Bošnjaci koji se kunu, izdali su državu. Zato što prave ustupak i misle da političkim elitama odgovara priča Milorada Dodika, jer se ne priča o životnim temama. I uvijek straše birači u federaciji, uvijek imate političkog monstruma, on će i svi se oko njega mobilišemo. I zato svi plaćamo cijenu i ispaštamo. Mi koji smo normalni i koji smo prošli pakao, slobodno mogu reći, lično, ne znam kako targetiranje. Učeš u ovoj emisiji će se večeras nazvati izdajom. Prokušavate pričati normalnu priču. A opet gospodin Dodik kaže da nema opozicije. Pa to mogu pričati, mi imamo opoziciju, ovdje nema opoziciju federaciji. Ove takozvane opozicione stranke. Gdje je bio Konaković u SDA? Gdje su bili svi ostali? Gdje je bio Zvizdić? I sad su oni opozicija SDA i Bakiru, a tamo bili 20 godina. Mi smo iskrena opozicija cjelokupna u sistemu. Ovdje nikom ne odgovaraju sistemske promjene. Da sam član predsjedništva, hipotetički, jer mislite da je bila ovakva situacija? Prođite sa mnom kroz Konjic. Prođite sa mnom kroz Sarajevo. Osjeća se kao Tito nekad. Pa pogledajte, zamislite danas, svi se gledate u Tita kao neku ovdje avangarda. Zamislite da se Tito digne i gleda kako naše političke elite idu u američku, britansku ili francusku ambasadu na moru i uređuju odnose. Pa prevrnuo bi se 3 puta u grobu. Mi moramo sami napraviti konsenzus, gospodine Kurtćehajiću. Dakle, ima od Dejtona dosta. Na dejtonskim principima. Da skinemo ove ljude koji su iz rata, koji imaju mozak u tom vremenu. Da se dođu neke nove političke elite, da se vratimo životnim temama, da se svi povučemo korak nazad, a ne da hranimo nekog sa kojim ćemo svi da plašimo. Kao Komšićem, samo sedam rečenica, kao sa Komšićem. Dok god postoji Komšić i dok se gura u predsjedništvo glasovima Bošnjaka većinski, HDZ će dobijati 90% izbora. I kad nestane Komšić, čovjek će biti u velikom problemu. Ali samo malo, znači što se tiče Komšića, ne postoji uopšte odredba u Ustavu da on mora... da bi hrvatski član predsjedništva mora biti izabran hrvatskim glasovima. Samo postoji odredba da iz entiteta federacije mora biti izabran jedan Bošnjak i jedan Hrvat. Niko ne govori o legalnosti toga, već govorimo o političkim posljedicama u kome ste uništili svi osim HDZ-a. Šta mislite o ovoj tezi da u stvari međunarodna zajednica stranci ne žele dobro Bosni i Hercegovini? Ne, ja ću vam reći, ja se ne slažem. Znači imamo različit ugao gledanja. Da vam odmah kažem, do 30. avgusta 1995. godine, to je bilo 2 dana nakon Markala 2, do bombardovanja tada srpskih pozicija sa Karadžićem se nije moglo pregovarati. On je pri planu konta grupe 51-49% u Ženevi rekao ovdje neće biti problem. Pa pitaju ga kako neće biti problem, ovo nikad nijedan Srbin neće prihvatiti. Tad im je postalo jasno da dok god bude kontrolisao teritorij Bosne, o 65 do 70% neće se moći razgovarati. Nakon što je povod bio vrlo jak, to je znači jedan masovni zločin, kada je krenulo s tim bombardovanjem, stvorila se ta pretpostavka. Ono što je Holbrooke rekao, kaže, nismo mi htjeli da porazimo Srbe, ali kaže, oni to nisu znali. Kao što kaže, Alija je prihvatio Republiku Srpsku, kaže, ali on je tražio uslov da se nastavi bombardovanje. Kaže, mi bi nastavili bombardovanje i bez da je Alija prihvatio, to je bilo 5. septembra 1995. u Ankari, ali kaže, ni to Alija nije znao. Holbrooke je ovo rekao, kaže, 2 stvari koje je on pogriješio. I govorio je da neće umrijeti, ali to umro je prije nego što ispravi grešku sa nazivom Republika Srpska. Nisam smio, kaže, to ni po koju cijenu dozvoliti. Ubeđivao sam Izetbegovića da i Teksas ima prefiks Republika, a Sjedinjene Američke nemaju. I šta je Teksas za Sjedinjene Američke države? Međutim, taj naziv je toliko bio jak da se čitava, ja bih rekao, bosansko-srpska svijest generisala oko tog naziva. A drugo je rekao da sam pustio da se uđe u Banja Luku, on je dao nalog. To je ono što je Listica rekao. Znači, Milošević je zaprijetio da će uključiti vojsku Jugoslavijske armije koja je bila jača od hrvatske vojske i od tada armije Bosne i Hercegovine. Šta mislite o posljednjim potezima predstavnika međunarodne zajednice, konkretno evo visokog predstavnika? Ovo ću vam reći, ovo je jako dobro. Ovo znači pravno gledano. Dodik ako bude ispunio obećanje da će potpisati ovaj ukaz o proglašenju zakona, Dodik je prvi koji će politički biti sklonjen, automatski biti, onda će biti procesuiran. Ko će ga skloniti? Pa mora tužilaštvo da uradi, ali da vam odmah, jedno je tužilaštvo, ali se radi o tome da sad tužiocima prijeti opasnost da i oni mogu biti sankcionisani. Znači, ljudima se ne gubi posao. Ja razumijem sad što će reći, sad će reći kako će ga skinuti tužilac kojeg je on postavio. Drugi mehanizam, mislim da se stvara se, ja bih rekao, jedna volja da se taj čovjek skloni iz politike. Njega će narod, gospodine Kurtćehajić, to što pričate, to hrani Milorada Dodika. Narod je sklonio Milorada Dodika. Ne, ali ne može se ovdje čekati 3 godine i nešto do novih izbora. Ubijeljeni kad smo mi branili izbornu volju, na svim mjestima izgubio 70%. To je stvarna volja naroda Republike Srpske koja se iskazala i posle. Ali vaša politička elita, gospodin Ahmetović i gospodin Bakir Izetbegović, koji se mislio da će sa Dodikom napraviti osovinu pa da ih neće skupa skloniti, jer je vidio da mu se bliži kraj vlasti. Vi ste pravili pakt, legalizovali nasilje, legalizovali krađu izbora i opstali ste ga na vlasti. Na pokradenim izborom nema legitimitet. Svi znamo na koji način je došao na vlast. Ali vi ste mu to omogućili, da se vi borite za pravnu državu na koju ova zemlja može jedino da opstane, da je zakon jednak za sve. Mi danas ne bi u ovakvim problemima. Ali i strancima... Ajde, recite mi nešto iskreno. Jesu li, evo, u Ustavu entiteta RS-u svi narodi ravnopravni? Jesu li ravnopravni? Pazite, mi nikada nismo rekli ovdje da je ovo ekskluzivno bošnjačko-hrvatski prostor. Toliko puta se kaže da je... Ona je nastala kao Hrvatsko-muslimanska federacija. Ne, u redu je to, ali se nikada nije. Pazite, ali znate koliko puta tih izjava? Pretpostavljam da ste me vi pratili. I zato sam ja govorio, jedna od stvari koja bi omogućila Bosni da ojača jeste da se ode u Strasbourg, da Bošnjak i Hrvat iz entiteta RS odu u Strasbourg i da postave pitanje na liniji Sejdić-Fincijev i ostalih presuda dobijenih. Da li je naziv Srpska može opstati po jednom narodu u državi koju shvatili naroda ravnopravno? To su godine, profesor. Niko nije, da vam odmah kažem. To su takve ekstreme, takva politika i takvo zagovaranje. I upravo ono, sad kad Milorad Dodik, on kucka kuckice i umire od zadovoljstva. Prvo se danas zadužio 72 miliona, to niko ne priča, preključe 200 miliona, nije isplatio platu, nije lansirao ovo da bude tema da propadamo ekonomski, da o tom niko ne govori. A sa druge strane, ti vaši maksimalistički zahtjevi, ukidanje svega srpskog, jedne antisrpske histerije koja je sprava. Gospodine Kurtćehajiću, ne možete prezirati, onda ćete reći ne može biti ni Srba. Pa može po tome, a što bi bili Srbi? Ne možete se sva Srbi. Pa to je vaša analogija koju vi pričate. To je vrlo opasno, to hrani Dodika. Ovdje se ne radi o Srbima. Evo ja ću ti reći, molim te, evo konkretno ću ti reći, pošto si pratio mene i zapazio s to, najuže moje društvo još uvijek ima najviše Srba, više nego Bošnjaka. To je jedno, ali se ovdje radi o jednoj drugoj stvari. Interesuje me da ova zemlja može ostati na dejtonskim principima, u to se ne udara, vratimo se životnim temama. Ovdje se radi o nekoliko stvari. Pazite, ja sam skoro dao tu ideju da ne može se Dejtonom reći da je završen Dejton, a da niko ne odgovara za 60 milijardi materijalne štete u Sarajevu. I zaista moj konkretan bio prijedlog da ova Benjamina Karić da pokrene postupak protiv faktičke tvorevine Republike Srpske. Tam nije bila entitet, nego je faktička tvorevina je bila, njen je nasljednik sad pravni entitet Republika Srpska, jer ne može se reći Dejton je završen, porušite čovjeku ogradu, morate mu platiti štetu za ogradu. A ko je porušio ogradu u Trebinju? Kogod je uradio, treba da odgovara. Ne, ne, ja sam za ovo. Da kogod je napravio onaj štetu materijalnu, da treba da odgovara. A ko je napravio štetu? To zvuči sve kao uvod u neke nove neslaganja i sukobe. Moramo uključiti gospodina Živanovića. Samo ću jednu rečenicu, pa završiti. Da ste slušali mudrog profesora Zulfirka Pašića, i profesora, ne bi bili ovakvi problema, ali takva ekstremna politika da se ide... Vi hranite Dodika. Ideš na krivu adresu, ja ću otvoreno ću reći ovdje da je to, po mom mišljenju, bilo puno bolje rešenje. A ko je radio to? A ko je bio kriv to? Ko je prihvatio to? A recite ko je? Recite ko je to odbio? A sačkaj, molim te, nemoj samo pričati, sačkaj da kažem nešto, ja molim te. To je bio plan. Znači, dogovor u julu mjesecu. Koga je prekršio? Sačkaj, molim te da kažem, nemoj skakati, da kažem da je to bio dobar plan. Po tom planu, Srbi su prihvatili da ukinu sve što malo srpske autonomne oblasti odmah. Onda su otišli kod Miloševića, Zulfkar Pašić i Filipović i Milošević je tada rekao ako Bosna ostaje, bit će unitarna. Iste sekunde i Karadžić i Krajišni i Koljević rekli ukidamo odmah ove autonomne oblasti. Mi ćemo samo, kaže, ako vi krenete putem nezavisnosti, mi ćemo stvoriti našu državu i nećete nas izvesti. To je bilo. Milošević je rekao svi komandanti korpusa će biti muslimani, nikad ne mora biti ni jedan Srbin. Sandžaku će dati kulturnu autonomiju, ali je trebao biti predsjednik ili premijer i na pitanje akademika Filipovića u slučaju očekivanog sukoba između Srba i Hrvata, mi tražimo da se nijedan Bošnjak, da je bio termin muslimani mobilišan, Milošević je rekao neće biti mobilisan. Ko je to prekršio? Alija Izetbegović. On je najveći kriva za ovo danas što se dogovara. Alija Izetbegović je personifikacija te politike, ali Alija je bio voljan, samo malo da kažem ovo, Alija je bio voljan za taj dogovor. Gospodo, na scenu su danas drugi pojedinci, drugi likovi, druga imena, prezimena. Tako je, hajdemo malo sada govoriti o ovome što sada trenutno živimo, gospodine Živanoviću. Gdje su građani u svemu ovome? Sve se ovo nekako čini se dešava pod krinkom borbe za građane. Međutim, ono što mi vidimo jeste da je sve samo ne to. Stvaraju se novi sukobi. Bosna i Hercegovina nekako sve više gubi svoju poziciju i na međunarodnom planu i unutra su različiti razdori. Šta građani misle o svemu tome i gdje su oni u ovoj priči? Ima li ih uopće? Pa naravno da ih nema, jer građani nisu ni predviđeni Ustavom Bosne i Hercegovine. Mi smo jedina zemlja na svijetu, nažalost, još i danas, eto toliko godina posle... Profesore, ne mislim baš tako konstitutivni... Predviđeni su, profesore, samo na zadnjem mjestu. Mislim generalno na sve ljude koji žive u Bosni i Hercegovini, dakle, pripadnici i sva tri naroda i ostali. Razumijem ja to. To se koristi inače u životu. Kad god smo u nekim krizama, prije svega ekonomskim, onda svi kažu mi radimo u interesu građana. Ali oni se vode kao ostali u popisima stanovništva, dakle nisu pripadnici konstitutivnih naroda. Ali ne bi ja u to ulazio. Evo, dozvolite samo da kažem i vama u studiju, a evo i našim gledalcima. Ja ću reći nešto ljudski i nešto ovako da kažem. Možda čak i šarmantno ili ne mora biti ni šarmantno. Mislio sam na sljedeće. Ja sam imao u mom životu, koji već dugo traje, dvije funkcije i to sam često govorio. Nedavno sam u Sarajevu baš to objašnjavao. Imao sam dvije funkcije tokom mog radnog vijeka. Prva funkcija je bila ova. Bio sam predsjednik žena Banja Luke. Naravno kad sam bio mlađi, jel? I druga funkcija je bio sam predsjednik kućnog savjeta u mom haustoru gdje sam živio u Banja Luci. Cijeli život sam u Banja Luci živio. I pazite sada šta se dogodilo. Ajde to što sam bio šef žena Banja Luke, nije bio problem. Ali se pokazalo i sad ću reći našim gledalcima pa i svima tamo da se okrenemo prema nečemu drugom. Ne prema onome šta se dogodilo prije 30, 80, ne znam koliko godina i to je važno, ali prema nečemu drugom. Ja sam izabran za predsjednika kućnog savjeta u tom haustoru, u toj zgradi gdje sam stanovao tada, sa 48 glasova. Još sam imao i protiv kandidata. Slučajno je isti dan izabran za člana predsjedništva u državnom parlamentu BiH, dakle član predsjedništva naše države je izabran sa 9 glasova. To je bilo dovoljno da postane neko šef države. Takve karikature, dakle, tako nešto što može biti i zabavno, a može biti i tragično, stvari jednostavno napraviti takve promjene i to bi trebao biti naš posao. Evo i danas i naravno očekujem još barem 10-ak godina sigurno. Dakle, da upristojimo uređenje ove naše male, lijepe države u kojoj živimo, a ne da se vadimo na to šta je entitet, šta je kanton. Ja mislim da je, i koliko znam o tome, entitet je jedna besmislena riječ. Eto, ja sam decenijama predavao i sad često držim predavanja iz filozofije jezika, to mi je struka. Entitet nema veze sa politikom, sa političkim diskursom. To je riječ koja je izmišljena. Entitet ne znači ništa. To je pojam iz logike Immanuela Kanta. Dakle, to je taj problem. Dakle, da primaknemo i taj poredak, način organiziranja naše zajednice, naše države, da to primaknemo životu, približimo i da ljudi razumiju o čemu razgovaramo. Evo, ja moram reći da sam samo ponešto pomalo razumio iz dosadašnjeg izlaganja, evo, mojih drugara, svi se mi znamo u ovoj maloj zemlji. Dakle, zamislite sad da piše, na primjer, meni, ne smijem uzeti nikog drugog za primjer, nego sebe baš lično, da meni piše u dokumentima da sam se rodio u entitetu. To ne znači ništa, jel? A još gore bi bilo da mi piše da sam preminuo u entitetu. Zašto? Evo, imamo i to entitetsko državljanstvo u dokumentima, nažalost, u posljednje... Ne govorim ja o državljanstvu, nego govorim o... To o čemu govorite podrazumijeva ljude koji zaista žele iskreno, onako, otvoreno ljudski, žele promjenu, žele napredak. Međutim, mi svjedočimo nečem potpuno drugčijem u našem političkom životu. Pa eto da vam kažem, ja sam uvjeren da trebamo, ja rekoh običnim jezikom, upristojiti organizaciju ove naše zajednice. Dakle, da tu budu pojmovi, da tu budu i ljudi koji će razumjeti kuda mi idemo, da li uopšte negdje idemo ili stojimo u mjestu. I naravno da isto tako pokušamo smanjiti, zapravo ukinuti da moramo ukinuti ovaj beskonačni, nebrojeni broj, količinu domova naroda. Mi smo jedina država u svijetu, ja bi to upozorio, jedna država u svijetu koja nema ni jednu instituciju što nije dom naroda. Sve su domovi naroda. Da, po mnogo čemu smo zaista specifični. Profesore Kurtćehajiću, spomenuli ste... Spomenuli ste malo prije tužiteljstvo Bosne i Hercegovine. Visoki predstavnik je nametnuo izmjene krivičnog zakona. Sada se, kažu, ostavlja prostor da bi državno tužiteljstvo moglo jednostavnije, lakše, puno brže možda postupati u slučajevima kršenja ustavnog poretka, napada na ustavni poredak, rušenja države. Međutim, šta mislite, da li će se to u stvari i dogoditi? O tome smo malo i govorili. Zašto do sada ništa nije pokrenuto? I da li na to računati kao na eventualno neko rješenje ove krize, s obzirom da bi to značilo dugogodišnje procese koji neće donijeti rezultat odmah kada nama treba, u stvari, evo što prije? Šta s državom u međuvremenu? Pazite, on je napravio jednu jako važnu stvar. Formulacija pravna ranije bila u pogledu narušavanja ustavno-pravnog poretka ko upotrebom fizičke sile ili prijetnje. I sad uvijek se dešavalo da, kaže, nismo upotrijebili silu, nismo upotrijebili prijetnju, ali sad postoji jedna formulacija koja se upravo zove pravni standard ili na bilo koji drugi način. Sada, znači, to je ogroman dijapazon. Pazite, to je pravni standard koji omogućuje tužiteljstvu da čak i blage radnje svede pod narušavanje ustava i blage radnje ili na bilo koji. Znači, nisu taksativno navedeni koji su načini, nego na bilo koji. Znači, on je dao jednu veliku mogućnost da se u tom pogledu djeluje. Ja mislim, znači, neće se vjerovatno čekati ovi novi izbori da Dodik padne, što bi vjerovatno volio, da na taj način bude skinut strane srpskog naroda. Mislim da se neće... On se našao sad u jednoj situaciji u kojoj Milošević bio... te 1999. godine. Znači, Milošević nije mogao izbjeći bombardovanje. Ukazivalo mu se, crvena linija. Joška Fischer mu je dolazio i rekao, slušaj, Bolan Slobo, s Amerikancima se ne možeš igrati. Kad pređeš crvenu liniju, bit ćeš gotov i nije se urušivo. Holbrooke je zvao, nihte mu se javi na telefon i onda je počelo to što je počelo. Mislim da je Dodik, što se tiče internacionalne zajednice, onaj upravo u toj situaciji. On će biti skinut politike, neće čekati ove 3,5 godine, na jedan od dva načina. Ili će sačekati taj moment da potpiše ukaz. A obećao je. Obećao je. Znači, odmah ćemo reći, Nebojša, jesi li obećao ako se povuče iz toga? Jesi li obećao? Naravno, da. Ako to ne uradi, mislim da će ga opet skinuti. Skinut će ga zato što on je napravio jedno generisanje. Pazite, desilo se njemu da je on došao kao demokrata, a onda je postao najveći mogući nacionalista. Mislim, on je generisao jednu svijest koja je podijeljena. Znači, mi smo bliski. Mi kad sjednemo, kad se družimo, uopšte nema toga. Ali se radi da se u tom entitetu generiše ta svijest. Ja ću vam reći, na RTS-u, ja ne pamtim kad sam ja imao minut vremena. Znači, uopšte ne ja, nego bilo koji od intelektualaca. Tamo uopšte neće da čuju ni šta je izgledalo, ni kakva je Bosna, ni gdje se pogriješilo. Da vidim, ja sam otvoreno sad rekao, ja znam da ću imati određenih napada zbog ovog maloprije što sam rekao, ali moje mišljenje uvijek bilo da mi nismo razumijeli povijesni kontekst. Govorio sam ni stvaranja Kraljevine SHS, ni Jugoslavije, jedne, ni druge. I onda smo ušli u jednu situaciju, griješilo se sa više strana, ali, ponovit ću, to ne može opravdati ono što se desilo Bošnjacima od strane vojske i policije Republike Srpske i načina koje je to vođeno. I to se može vidjeti i po odnosu civilnih žrtava i po odnosu na kraju presuda. Mislim da su presude bile oko 1200 godina političkoj vojno vrhu entiteta RS, odnosno tada paradržavne tvorevine Republike Srpske, a ovdje je tu negdje 50 godina. Nije ta nesrazmjera... Mogu samo da dodam, evo, kolegi Kurtćehajiću nešto. Evo vidite koliko su koplja lomljena oko toga da li je bio genocid u Srebrenici, da li nije bio, pa kako je bio i tako dalje. Za tim nema potrebe. Evo, ja sam često pisao o tome, govorio. Nije bitno što sam ja to, ja sam običan čovjek. Ali bile su u krajnjoj liniji pred obznanu genocida i u međunarodnoj zajednici svađe oko toga da li je ubijeno u Srebrenici 8.000 žrtava ili je nešto manje ili nešto više. Ako je više od 8.000, onda je bio genocid, to je morbidno. Ne, nije vezan genocid za broj žrtava, to laici tako gledaju. Ne, pa ja hoću to da kažem baš. A ako je manje, to su Amerikanci onda rekli, onda nije bio genocid. Dakle, to je nepoznavanje, elementarno nepoznavanje tog pojma genocida. Od staroindijskih spisa pa preko antičke misli do danas čovjek se tretira kao rodno biće, biće sui generis, kako bi rekli evo moji ovi suborci na univerzitetima. I u ovom tijelu čovjekovom, hvat visokom, kako su stari Indijci pisali, nalazi se svijet sa svojim početkom i krajem. I ako je to tako, ako nekome oduzmemo život, jer je čovjek je rodno biće, jel? Ako nekome oduzmemo život, to znači da smo mi zapravo ubili cijeli jedan svijet. Dakle, ako jednom čovjeku oduzmemo život, to je genocid. A ne treba se pretirati i sađati. To je možda sociološko gledanje. Pravno gledanje ide tu drugačije. Ne, drugo je pravno. Ne, vidite, moramo stajati na terenu prava. Znači, ovdje je jedna stvar. Nikada ja nisam uspio tako lijepo da kažem onaj kao što je Dodik rekao. Kaže... nesumnjivo je učinjen genocid. Ne, to je nesporna pravna činjenica i ja to znam. Tako lijepo je on to rekao kada je sud presudio, da bi poslije to negirao. Da, to se nešto promijenilo. Znači, time negirao ili ne negirao, presuda ta postoji. To nije presuda ovog privremenog tribunala 23. nego to je presuda najvećeg suda na našoj planeti. To je Stalni sud pravde koji su formirali Ujedinjene nacije 45. i 15 sudija. To je pravna činjenica. Dobro. Gospodine Vukanoviću, kada je riječ o nekim narednim dešavanjima, to je tema ove emisije, profesor Kurtćehajić je kazao da postoje dva načina u stvari da Dodik bude sklonjen... I ovaj treći. Šta mislite o tome? Koji je najizgledniji? Jedini pravi način je da se obezbijedi provjera stvarne volje građana i da ga narod skine. Pa nije to za 3,5 godine. Narod u Republici Srpskoj je prezasićen ovakve vlasti. Ali morate shvatiti da on ima podršku stranaca, nesumnjivu. Prvi put kad je skinuo Dodik, kaže se Carlos Vestedov, zapravo kad je skinuo Nikola Poplašen, smjenjuje se predsjednik Republike Srpske Nikola Poplašen jer opstruiše imenovanje Milorada Dodika za predsjednika vlade. To je neki dan se objavio iz 1998. Drugi put kad dolazi onaj Britanac Pedi Ježdaon, on njegovih 60 političkih protivnika kažnjava bez suda, kaže, vi ste mreža podrške nekom. Bez jednog dokaza. Kasnije se ispostavilo sve je bila laž. zabrani djelovanje, blokira, izbaci ih iz vlade, odu u Ameriku i tamo se napravi vlada. Kad je bio nada? Čija nada? Nada međunarodne zajednice ili internacionalne zajednice. Kad je bio nada? Pa o tome ja govorim. Oni su stvorili ovako političkog monstruma. Dakle, oni snose odgovornost jer im trebaju marionete koji će ovu zemlju pretvoriti u suštinsku koloniju u srcu Evrope. U Republici Srpskoj svaki potok koji krene nizvodu, na njega je stavljena koncesija. Svaki rudnik je koncesija. Svaka šuma je koncesija. Mi se borimo za neku zemlju ili državna čija je, a mi nemamo ništa ni sve rasprodo. Jednu vašu teoriju da spitamo oko Dodika. Rekli ste da je on američki maltene igrač. Da li bi mogao američki igrač da ide kod Putina? Da li bi mogao američki igrač da kaže za predsjednika Sjedinjenih Američkih Država kad bi se danas sreo s njim, on sutra ne bi znao da se sreo sa mnom? Ne. Mislim, meni je simpatično da ti moram to reći, ali to ne može uzbiljnoj logici da prođe. Moram reći, da li mi mislite da Amerikanci tolerišu takve uvrede poniženja ako on je suštinski njihov igrač? I da to on čovjeku daju kredite preko Svjetske banke, MMF-a i kažu ovome iz Cika, pusti ga ti, nek pokrade izbore, treba namješati. I on kao američki igrač može da ide kod Putina najnormalniji. Pa on ide kod glasnik da šalje poruku. Nemojte biti naivni. Vrijeme će pokazati. Otvorit će se tajne knjige. Oni su ga doveli i obstruisali i oni kažu da bi ti mogao nama da radiš. Razorio si se. Nebojša, ti si meni simpatičan što god kažeš, ali ja vam kažem, pogledajte činjenice. Oni da hoće. Evo sad vam govorim otvoreno. On se uopšte ne čuje. Vidite kako on bahatio si on. On se, zamislite kakvih podataka, služba bezbjednosti, CIA i FBI imaju od Milorada Dodiku. Oni da otvore sad, oni da otvore Pandorinu kutiju i da zaspu medije njegovim tajnim računama, imovinama, nekretninama. Može znači da on hoće da bude sklonjen sad. Pazi, entitet TRS se nalazi u teškoj ekonomskoj situaciji. Pa sad se to, vidite. Ne, sad Dodik ode i kaže, nakon toga upada entitet TRS u ogromnu krizu. A šta mislite šta će biti sa firmama povezan s njihovom porodicom? Jel vi mislite, sutra se ne možete vratiti vlast bez mene, niko ne želi kako osvrtu. Jel vi mislite da bih ja njega i njegove tajkune istolerisao, kažem, bravo Kaja, ti si vlasnik ti banke, a 98. si prodavao šteku cigara na granici između Brković grada i Ključa. Ima nemoj. Pa vi mislite, a u tome je suština. Zato jeste svi protiv nas koji smo istinski slobodni patriote. Ovdje su političke elite, 1% Hrvata, Bošnjaka i Srba drže kao taoce 90% ljudi i to je suštinski društveni problem u ovoj zemlji. I oni stalno prave antagonizme. Suicidno se politički ponaša u političkom smislu. Zato što je čovjek, kad imate ogromnu moć, vi znate kad je ulazio u Rim imperator Ciceron, Cezar, kad su ulazili, bio je pored njega čovjek govorio ti nisi bog, ti si običan čovjek, jer on je u delirijumu. Da ga digne u toj mase uspijeh, on prolazi, on je pobjednik i on misli da je bog. Tako isto Dodik mislio, ogroman novec, ogromna količina ulizica, sve može da kupi, on se igra. Ima i on ljude koji mu govore da jeste bog. Moramo ići na kratku marketinšku pauzu. Jednu rečenicu moram da završim. Dakle, jedini legitiman način, i on želi to da ga oni isprovociraju. Svaki visoki predstavnik do sad je radio u njegovom interesu. Jer vi mislite da mu dolazi Incko na slavu u laktaše, a onda ga on naziva austrijskim hoštaprodom, ne znam. A to su sve igre dogovorene. Nebojša, ti si me objedio da je to tako. Ne može o njemu govoriti da je politička prostitutka, a da ga onaj... A zato što radi za njega. Da bi se prikrio, vidite, da bi se prikrio. On kaže, ti mene pljuvaj, napadaj, ti radiš za mene. Idemo na marketing, idemo na marketing. Jeste, pa ćemo se vratiti ovom razgovoru. Sve je u radi, ušao u NATO. To nije realna i ozbiljna priča, ali meni je... Poštovani gledatelji, pratite Plenum. Razgovaramo o posljedicama posljednjih poteza vlasti Republike Srpske, posljedicama na Bosnu i Hercegovinu. Prije marketinške pauze govorili smo o tome, u stvari, da li međunarodna zajednica, Amerika, Velika Britanija, negdje onako iz potajice, potiho, podržava Milorada Dodika u njegovim politikama. Profesore Kurtćehajiću, vi zastupate teoriju da to uopće nije tačno. Međutim, ostaje nejasno kako i zašto nisu reagirali nakon općih izbora u oktobru, kada je bilo poprilično jasno da postoje određene neregularnosti i to nikad nije provedeno u kraju. Vidite, to jeste enigma, ali to ne može dovesti do tog zaključka da je to tako. Jer, da vam kažem, da internacionalna zajednica hoće da se Bosna raspadne po modelu Češke i Slovačke, to bi mogli u 2 godine napraviti. Znači, hoću da vam kažem da može. A ovdje se radi jednostavno ne može se svaki potez gledati i analizirati, aha, to je zbog toga. Mislim, ovo ja što sad vidim, on je polako prelazio Rubikon, sad je došao do tačke da ono što sam ja rekao, bit će ove dvije alternative, neće se čekati ova treća alternativa da ga srpski narod obori na izborima, što bi bilo najbolje. To je... Ali previše, pazite, on je generisao volju srpskog naroda. Vi pogledajte, kada je Bosna bila prvak košarke u Evropi, pa svi su, nema veze su li Srbi, Bošnjaci, Hrvati, svi su navijali, Bosna je bila jedinstvena, sad nije. Sad vi imate situaciju da kad Bosna igra značajan broj, to najbolje Nebojša navijaju protiv Bosne, s kim god da igra. Tako da izgubili smo ono što smo imali, ali moram reći da je kriv i Dejtonski sporazum. Nije nam učinio Bosnu i Hercegovinu funkcionalnom. Moglo je. Znači, kad je došlo do Dejtonskog sporazuma, moglo se uraditi. Ja uvijek kažem, nije se smjela nagraditi jedna tvorevina na taj način. Ne govorimo to o srpskom narodu. Srpski narod je potpuno jednakopravan narod u Bosni i ogromne zasluge ima i najviše možda. Ovo su me dobro napali za Avnojevsku Bosnu. To ljudi ne znaju. Najviše partizana je bilo i to ubjedljivo. Međutim, govorim zbog onoga što je urađeno, zbog izvršenog genocida u Srebrenici i zbog strašnog zločina prema civilima, morao se naći bolji model. Može li se sad naći kako napraviti državu funkcionalniju? Evo ja ću vam reći, ja sam napravio jedan projekat ustavne reforme, ali ništa ne može sad bez praktično volje srpskog naroda u Bosni i Hercegovini. Da se Bosna modelira, ali ko sad može reći? Ko sad može reći imamo ovaj entitet Republiku Srpsku, imamo to, hajmo da napravimo... Mada ja mislim da kad bi se to moglo prevladati, da bi Bosna bila mnogo funkcionalnija, ja ne želim uopšte da imam nikakvu prednost u odnosu na nekoga Srbina u Bosni. Znači, ne želim da imam, ali stvarno ovo je nefunkcionalna država ovakva i stvara se, stalni antagonizmi se stvaraju zbog ovakvog modela kakav jeste. Ja ću vam reći, postoji model, ali neće nam doći. Ja sam Minska jednom napadao, imao je one dodatne nadležnosti. Nikada treći dio, neću sve ponavljati. Brojne smo dobili zahvaljujući saglasnošću volja. I to je samo prvi dio tih dodatnih nadležnosti. Treći ne traži entitetsku saglasnost. Samo tumačenje visokog predstavnika koji kaže Bosna će preuzeti sva ona pitanja koja su potrebna za očuvanje njen suverenitet, teritorijalni integritet, politička nezavisnost i međunarodno-pravni subjektivitet. Znači, sada visoki predstavnik može dati policiju, obrazovanje, sport, zdravstvo, sve ono što će integrativno djelovati kad je Bosna i Hercegovina u pitanju. Nije to favorisanje bilo kog naroda, ali Sinjska sam vidio prije nekih 20 dana i rekao mi je da sam u pravu za te dodatne nadležnosti, ali rekao mi je još jednu drugu stvar, nećete to dobiti ako ne budete vršili pritisak. Znači, ta pravna odredba je slovo Dejtona. Milorad Dodik 100 puta je rekao pošto je slovo Dejtona. Ovo je slovo Dejtona. Kao što je slovo Dejtona saglasnošću entiteta se može izvršiti prebacivanje. A onda je poslije htio da vraća, ali postoji mjeri za vraćanje. Znači, ova, da vam kažem, ova odredba koju sam rekao, ona je toliko moćna da visoki predstavnik, jer je konačni tumač, može učiniti da Bosna ima, ne mora u toj mjeri, ali može učiniti da bude čak i da ima više nadležnosti nego kad je bila Republika Bosna i Hercegovina. Znači, postoje šifre u Dejtonu koje nisu iskorištene, ali pored naših političara koji ne čitaju, ne prate, koji imaju dnevno političke teme, to se ne može desiti. Jevreji kad imaju pravnu normu, upinju dok je ne realiziraju. Pazi, ponovit ću, nijedna od ovih stvari, ne govorim, ne smije biti na štetu srpskog naroda, ali mora prestati ta fiksacija. Mi nećemo, što je rekao moj profesor akademik Ibrahimović, sa ovakvim uređenjem dejtonskim, ako sami se ne dogovorimo da učimo Bosnu funkcionalnom, do sudnjeg dana izaći iz ove krize. Da, da. Gospodine Živanoviću, javili ste se za riječ. Izvolite. Izvinite, samo da jednu rečenicu kažem u produžetku. Ja inače kratko govorim. Mi imamo danas jedan drugi problem. Ne sad ovo da li Janko, Marko, Huso, Anto i tako dalje koči ovu našu zemlju u napretku nekom, ovakvom ili onakvom. Nego problem je što su sada dvije opasnosti, i to ogromne opasnosti, ogromne nevolje pred našim vratima. Jedno je diktatura, ili da kažem u množini diktature. Svaka od ovih elita zapravo provodi manju ili veću diktaturu. A ovo drugo je narastanje, i to ozbiljno i tragično narastanje fašizma u jednoj zemlji, to je gotovo na svim našim dijelovima teritorije, koja je nekada bila poznata kao antifašistička. I te dvije stvari, one nam mogu doći glave. Ne neki pojedinac, sad recimo ja kao Živanović ili profesor Kurtćehajić ili Vukan, ne znam, bilo ko. Ne možemo mi doći ljudima glave, nego će doći ove dvije avetinje, što bi rekli Crnogorci. Dakle, taj veliki problem je li sa diktaturom i sa ovim čudom od tog napada na slobodu. Eto, da kažem najopštije. To zaboravljamo, a mi ne možemo ništa, mi ne možemo ni zrnce ekonomije organizirati, proizvesti, napraviti, ako budemo zarobljeni u ovakve kaveze, u ovakve krletke. I naravno da će na ljudi otići. I samo ne da plašim ljude naše ili narode. Ja ne volim ni tu riječ narod, ali eto. Da ljude ovdje ne plašim. Taj naš problem, evo, koji nas je već zahvatio u dobrom dijelu, tek će nas kasnije zahvatiti. Dakle, taj naš problem se ne može prvo riješiti preko noći i ne može se riješiti sa ovim političkim snagama koje su danas na sceni i koje će biti i sutra na sceni. Samo se mogu ta mjesta ili te lokacije kapitala koji su oni opljačkali ovdje tokom 30 godina i više, čak 40, može se on mijenjati. A mi ćemo biti kao ono što se, eto, baš u narodu, da tako kažem, obično navede, kaže, mi ćemo biti napuštena imovina. I mi nemamo šanse za budućnost. Kako ćemo? Nemamo s čim, eto. Nadam se da tako neće biti zbog svih onih koji nas gledaju. Gospodine Vukanoviću, kompromis bi mogao biti jedno od rješenja ovdje s obzirom na komplicirane pravne norme u kojima funkcioniramo, na funkcionalnost, odnosno možda nefunkcionalnost države u kojoj živimo i radimo. Međutim, kako do tog kompromisa? Evo, vidimo da zaista nema mjesta dogovoru, barem ne u trenutnim nekim političkim konstelacijama odnosa. Šta je alternativa, šta je rješenje, ima li ga? Pa prebacite sad na ovu takozvanu političku elitu, to je u suštini politički šljam, da ih vi sad odvedete u Švajcarsku, u neki savršen sistem. Oni će biti za 2 godine u problematisti kao mi. Nije problem u sistemu u kome se funkcioniše, već u onima koji rukovode sistemom. Da imate normalne, razumne ljude, oni bi ovakav sistem iskoristili kao prednost. I vrlo lako bi se napravili dogovori. Zašto ne bi mogli sutra 2 firme iz federacije i iz praviti u namjenskoj industriji iz Republike Srpske, praviti skupa hidrocentrale. Mi smo 50. i 60. pravili ogromne projekte. Sad dolaze Kinezi da nam prave centralu u Hercegovini. Mi ne znamo. Dakle, ovo je sistemsko razaranje jednog društva. Pa mi smo imali u Sarajevu 20 grupa koje smo mogli nastupiti na reviziji. Sad nemate 3 čovjeka koji znaju sklopiti 2 akorda. Nije samo propala politika. Sve je uništeno, privreda, sport. Vi ste postavili Sestića Dodikovog za predsjednika Poljskog savjeza i onda čudite što izgledamo od Luksemburga. Zamislite mene da vodi košarkaški savez 1,70 m. Nisi igrao sekund košarke. Normalno neće to propast, ljudi. Ili ja postavim svog Sestrića. Ovdje je privatna država i problem je da se moraju ovi koji su ovo sve napravili, da se stave na stranu i da se izradi jedna normalna politička elita koja neće zavisiti od bilo kog centra moći. Ja sam pod velikim pritiskom kad kaže ne treba zavisiti ni od stranaca, ni od Zagreba, ni od Beograda. Samo polagati račune narodu. A stranci žele da imaju svu vlast, a nikakvu odgovornost. Jer su oni napravili pravosudni sistem. I Ustavni sud nakaradan, koji ne donosi odluke, lično sam njihova žrtva, i svi ostali sudovi koji amnestiraju mafiju i krupni kriminal i korumpirane političare, a progone sirotinju. I ovaj mjesec juli velikog stradanja, ja kao Srbin ponovo ću reći, više puta sam bio u Potočarima i obišao sam sva stratišta. Lično osjećam nenormalni, svi ti ljudi koji su to počinili, bilo da su škorpioni ili ostali, su nanijeli najveću sramotu koju mogu i srpskom vojniku koji se hrabro borio, o čemu je govorio i u Drugom svjetskom ratu i u Prvom svjetskom ratu. Ali morate shvatiti i da je tu sramna uloga međunarodne zajednice. Kao što su Srbi u Krajini koji su nestali, bili po zaštitom UNPROFOR-a, UN-a, pa su ih pobili kod Zečeve i ovdje su Holanđani. Morate shvatiti jednu stvar. Sjetite se Hakije Meholjića, pokoj mu duši, koji je bio načelnik policije, koji je svedočio Holideinu kad je rekao mi je Clinton, ali moraš pusti Srbe unutra, izvrše pokolj. Znaš da je Clinton to rekao? Dakle, on je to, ne znam da li je rekao, ali vidite, to je njemu Alija rekao. Vidite, to je sramota da su žrtvovali sirotinju i nejač u svakom ratu. I danas ceh svega ovoga plaća sirotinja i nejač. Morate shvatiti, na svim stranama ljudi se bore danas da prežive nevici. Meni je muka, gospodine Kurtćehajiću, moram vam samo reći jednu stvar. Meni je muka što 28 godina nakon rata mi pričamo o ovome, umjesto da pričamo o životnim problemima koji tište ove ljude. I to je suština ovoga društva. Mora se izroditi jedna nova plejada neostrašćenih i Bošnjaka, i Hrvata, i Srba, koji će obići sva stratišta, promijeniti obrazovni sistem, javne servise. Vi niste bili, pa ja nikad ko poslanik 5 godina nisam bio na servisu Republike Srpske. Govorimo koliko je zarobljen. Mora se raditi ova zemlja, mora izaći. Ako bude pravna zemlja koji je zakon jednak za sve, ako se budemo radili na, ne budemo radili na mržnji, već na obraz, da budemo normalno društvo. Danas kad ste vi normalan, vi ste izopšteni iz ovoga društva. Što ste devijantni, to vas stavljaju na veći vrh. Pa pogledajte ko su na ministri. Problematični ljudi bez bilo kakvih biografija. Mi ne znamo karijolu sastaviti. Pravna država bi trebala biti zaista cilj. Svakako je na potezu državno tužiteljstvo. Pravna država i strance, gospodine Kurtćehajiću, vjerujte mi, vrijeme će pokazati. Strance u ambasade da mogu kulturni atašeji, a ne da vode nama politiku i sastavljaju vlast. Previše hoćete reći, mi bez stranaca. Profesore, kratko. Samo kao mi bez stranaca bi imali rastvorenu Bosnu. Ne bi. Molim te, bi. Način kako je vođena politika 1995. od strane vojstva bosanskih Srba, da nije bilo stranaca kao korektivnog faktora, ne bi danas imali Bosnu i Hercegovinu. Nema iluziju da je to tako. Imamo državne institucije, imamo elemente, imamo sve ono što je potrebno da bismo se sami borili sa svojim problemima. Malo prije si ti nesvjesno, ja ne vjerujem, ti sigurno znaš da su institucije Bosne, da nema zajedničkih institucija. Nesvjesno, toliko se puta tamo ponavlja, kaže zajedničkih institucija nema, institucije Bosne, državna zajednica. Da, imamo i presudu koja to... Moramo završavati, to je to. Čekamo državne institucije, institucije Bosne i Hercegovine da povuku svoje poteze, da se eventualno riješi ili bar počne rješavati ova kriza. Do tada građani zarobljeni, naravno, u demagogijama i raznim politikama sa smislom ili bez smisla. Uvaženi gosti, hvala vam još jednom na vašem vremenu. Hvala što ste govorili. Za gledatelje Federalne televizije, hvala i vama na pažnji. Ostanite uz naš program. Doviđenja.